čekanja i jednogodišnje odgode zbog epidemije koronavirusa, Hrvatska danas konačno počne svoj nastup na Europskom nogometnom prvenstvu. Protivnik ne može biti teži i atraktivniji, dakle Engleska na Wembleyu. Isto mi je zadovoljstvo pozdraviti našeg današnjeg gosta, Marija Brkeću, bivšeg igrača Zagreba, Hajduka, Kaljarija, mladih selekcija hrvatske reprezentacija. Danas glavnog čovjeka Alavesa za jugoistočni dio Europe i menadžera. Isto tako našeg sportskog novinara Željka Jankovića, koji će nam prokomentirati današnje susjeće. Mario, u kakvom stanju Hrvatska dočekuje ovu utakmicu? Prvi susret na velikom natjecanju, uvijek je tu pressing i pritisak. Je li Dalić napravio pravi makeover nakon svjetskog prvenstva u Rusiji? Pa dobro, mislim da Hrvatska dolazi sa jednom velikom reputacijom, znači iz Rusije, viceprvaci smo svijeta i sigurno da će nas svaki protivnik respektirati na ovom euru, tako i Englezi. Atmosfera je, ono što sam ja dobio informacije od kolega, jako dobra. Pripreme su na kraju krajeva odrađene u Hrvatskoj, što je igračima vjerovatno godilo. Bili su kući, odmorili su se nakon napornih sezona. Većina njih je igrala jako, jako bitne uloge u svojim klubovima i vjerujem da je atmosfera sjajna, kao i uvijek u našoj reprezentaciji. Tako da trebamo biti optimistični i jako pozitivni u vezi današnje utakmice. Željko, mi imamo dugu povijest okršaja sa Englezima, sigurno da je još uvijek jako bolio ovaj poraz u polufinalu svjetskog prvenstva u Rusiji, ali isto tako ne zaboravljaju ni onaj događaj Svemlija u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2008. kada smo ih pobijedili 3-2 i izbacili zapravo Seura, pogurali Ruse. Oni će zbog toga sigurno danas biti maksimalno motivirani da nam vrate. Pa ne treba posebno naglašavati ko je s druge strane, to je ono. Kad pogledate roster momčadi engleske reprezentacije, to je riječ je vjerojatno po tržišnoj vrijednosti, to je najskuplja reprezentacija na europskom prvenstvu i sigurno jedan od najozbiljnijih kandidata za pomene za osvajanje naslova pored Francuske. Kad pogledate samo činjenicu da je Southgate u zadnjih pet utakmica do ove utakmice izrotirao tipa 30 igrača, onda je jasno kakvu oni širinu imaju. I koje su to koliko ima taktičkih opcija. Potvrđuje to i dakle može se igrati kako god zamisli. Potvrđuje to i sad činjenica koliko sam shvatio zamijenio je mjesta bekovima. Bilo je zaočekivati da će nešto napraviti u taktičkom smislu. Evo, možemo pročitati sastave. Mario je vodio vrijedno bilješke. Dakle, Hrvatska će nastupiti u sastavu Livaković na vratima, zadnji red Vrsaljko, Vida, Čaleta, Car, Guardiol i ispred Brozović, pa onda Kramarić, Modrić, Kovačić, Perišić i Rebić. Pa dobro, to je sve jasno. Izbornik je naglašavao zadnjih dana da, kako mi to volimo prenijest, sumnje u neki igrač, ali mislim da je i on imao slatke brige koga staviti, Rebića ili Petkovića ili Kramarića. Na kraju se odlučio dati povjerenje Rebiću u samom vrhu napada i mislim da je to dobra odluka jer sa Rebićem ćemo sigurno imati dubinu i on će razvlačiti zadnju liniju Engleske i u te prostore između zadnje linije i vezne linije Engleske trebali bi ulaziti Kramarić, Perišić, a i vezni igrači Modrić, Kovačić, pa daj Bože i Brozović koji ima 7. Bila je dvojba i u zadnjem redu. Dakle, Guardiol, Barišić, tu je prednost dao mladom, talentiranom Guardiolu. Koliko sam shvatio, Barišić ima problema s leđima. To je, čini mi se, izbornik rekao sad neposredno prije utakmice. Mislim, nema potrebe pričati o Guardiolu. To je vjerojatno igrač koji ima potencijal biti u perspektivi naš najskuplji igrač. On izgleda vrhunski, izgleda sjajno, riječ je o svjetskom talentu. I uopće ne sumnjam da je spreman za veliku scenu. Ali malo prije smo spomenuli hoće li oni biti napaljeni danas i motivirani, sigurno će biti, nema dvojbe, ali možda to im može biti dvosjekli mač jer ovi igrači, pogotovo ova ofenzivna linija, Foden, Kane, Sterling, i kako se zove još imamo, Mount. I Mount, tako je, sigurno, pogotovo ovim mlađim igračima koji se tek na toj velikoj sceni trebaju dokazati, to im može biti otegotna okolnost, jedan dodatni uteg
jer je sigurno pritisak engleske javnosti izniman, izuzetan pritisak medija, posebice, jer oni su to, oni su te, sve te velike nacije, oni su tašti i sigurno će imati taj motiv. Nadam se da bi možda u toj varijanti mogli izgoriti. Da, Mario, kako zaustaviti taj njihov opasan ofenzivni dio? Dakle, spomenuli smo sve te igrače, na koji način oni često igraju na način da se Kane povlači prema centru i onda ovi brzi krilni igrači ulaze u te prostore, na koji način to trebamo zaustaviti? Dobro, moje mišljenje je definitivno... Oni su svi izuzetni igrači, individualci, jedan na jedan su vrhunski. Mi moramo svakako smanjiti teren, ne dopustiti da se raširimo, jer oni su u tranzicijama jako ubojiti. Tako da ja mislim, ako budemo imali plitku formaciju, ako budemo stajali usko u tom bloku i ako mi budemo imali posjed lopte, a naša vezna linija po ovom kvaliteti koju imamo, sigurno to može. Ako se nametnemo u nekom dijelu, mislim da nam neće pravi probleme. Zato trebamo biti koncentrirani, naravno, od prve minute i ne dopustiti im da se razmaše. Okay. Mario, Željko, hvala vam na ovom uvodnom dijelu. Hvala vama isto, cijenjeni gledatelji, na pozornosti. Pratite i dalje naš program. Mi ćemo se i dalje javljati sa svim važnim zbivanjima. Isto tako na poluvremenu i nakon utakmice sa emisijom. Eto, budite uz nas i do tada lijep pozdrav.